kolegi na zasluženu pobjedu. Večera se pobjedila bolja ekipa, konkretnija, opasnija, brža. Sve ono što mi nismo bili, večera to su oni bili. Nismo bili opasni, nismo jednog momenta ispunili ono što smo htjeli, to je da napravimo pritisak na zadnju liniju ekipe Zrinjskog, da pokušamo da što prije damo gol. Nama se desio taj gol rani i uspjeli smo da se vratimo. Posle toga je u jednom dijelu utakmice zavladala monotonija. Pokušali smo da osvježimo od 60. minute napad, da ubacimo dva ofanzivnija igrača. To je bio rizik svakako. Na kraju krajeva to se ekipi našoj nije isplatilo. Ekipi Zrinjskog se isplatilo. Mislim da su na kraju zasluženo pobijedili. Imate pitanje za gospodina Gavrana. Da li čutanje znači da nema? Ako nema, hvala.